Tjednik 7 dnevno u novom broju donosi: Veliki vodič, svi načini kako legalno izbjeći ovrhe lihvarskih agencija. Isti ciljevi, isti načini, 5 dodirnih točaka u napadima dvaju ZM-a. Sve nekretnine Milorada Pupovca, luksuzna kuća u Mlinovima i elitni prostori u centru. Mi smo oni koji se usude objaviti 7 dnevno